mislim da je važan čimbenik koliko je topao i blizak taj odnos između bake i unučadi, zapravo i o familijarnom stilu, kako se obitelj odnosi prema starim ljudima. Na primjer, ako druga generacija, roditelji, gledaju na stare ljude kao na dosadne, neinteresantne, stalno se žale da ih nešto boli, onda to djeca poprime. Ja. Ako ih onako sa poštovanjem, sa uvažavanjem, se ophode sa njima, onda je to jedno naučeno ponašanje drukčije. Ono što sam ja u mojoj praksi doživjela, to je da se roditelji ljute. Na primjer, ako ostane dijete na tjedan dana kod bake i djede, onda roditelji kažu raspustili ste ga. On potpuno izišao iz reda, vi mu sve puštate. Ja? To je jako zanimljiv fenomen, ali djeca uživaju. To je važno. Ja? Dakle, ja bih htjela nešto reći da ja nemam nikakvo istraživanje o tome, ali sam se naslušala od svojih klijenata, od mojih poznatih, toliko krasnih uspomena odraslih ljudi na njihove bake, da se ja nekad šalim i kažem, slušajte, ako dijete nema baku, trebalo bi mu je na recept napisati.